Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom. Ljude koji blaguju pri oltaru tvom. Nek se sliju molitve sve u jedan glas. Čuvaj ovo sveto tle, blagoslovi nas. Ako treba, Gospode, evo primi zavjet moj, uzmi život od mene, pa ga podaj njoj. I u dobru i u zlu, budi s nama, budi s njom. Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom. Ja sam Patricija Vilakuljić, u ime Hrvatske zajednice u Boliviju. Izražavam najdublje susjećanje sa žrtvama potresa, a obiteljima stradalih upućujem svoju iskrenu sućut. Žao mi je što se dogodilo, tužno mi je, mislim u molitvi županu Sisačko-moslavačke županije, gradonačelnicima Gline, Petrine i Siska, te biskupu Košiću šaljem svoju podršku u ovim izazovnim i teškim trenucima koji traže nadljudske napore. Pozivam sve Hrvate diljem svijeta da pokažu svoj humanost kao u vrijeme Domovinskog rata te pomognu svoju domovinu u ovom teškom trenutku. Dragi prijatelji, zlobljen sam onim što proživljava moja voljena domovina. Osim molitava, korisna je i svaka novčana pomoć. To se može učiniti putem Hrvatskog crvenog križa. Okupljeni i jedinstveni možemo pomoći i učiniti velike stvari za našu domovinu Hrvatsku. Svi za Hrvatsku, a našu Hrvatsku niža što Bog i Hrvati.